Köszönöm szépen. Most Tomasić asszony következik. Hvala lijepa. Pozdravljam napore izvjestiteljice koja se zalaže za puno učinkovitiji i precizniji sustav od onog kojeg predlaže Komisija. Želim istaknuti kako je izvjestiteljičino inzistiranje na kvalitetnom programu za sve, a ne samo visoko obrazovane, od ključnog značaja za budućnost europskih država. Moramo težiti produktivnoj i poslovno raznovrsnoj Europi koja svima, neovisno o njihovom spolu, dobi ili stečenom obrazovanju, nudi jednaku priliku za cjeloživotno usavršavanje. Također podržavam prijedlog izvjestiteljice o administrativnom okviru ovog programa u svakoj državi članici, jer je sukladno načelu supsidijarnosti svakoj članici ostavljeno da sama odredi koliko će tijela i agencija upravljati programom na njenom teritoriju. Iako sam više puta naglasila kako ne mogu podržati mobilnost u zapošljavanju jer su njome siromašnije članice osuđene na propast, mobilnost pri obrazovanju smatram dobrim rješenjem zato što potrebnu razmjenu znanja i iskustava stavlja u prvi plan relativno rano u procesu oblikovanja mladog europskog čovjeka. Hvala lijepa.